Ovo je super čovjek, najjači super junak na svijetu. Iz očiju puca lasere, iz usta mu izlazi ledeni dah. Brzi kao metak, a jak kao vlak. Svakodnevno spašava ljude od nesreća, pljački trgovina i banaka. Super posao, super čovječe. Šteta da su u isto vrijeme korumpirani lokalni političari pronevjerili sredstva iz gradskih proračuna, zanemarili obnovu i modernizaciju, zaposlili prijatelje i rodbinu u javna poduzeća, dodijelili štetne koncesije, namjestili javne natječaje, izmijenili prostorne planove sebi u korist i u sve to ostali na vlasti da to mogu raditi još pokoji mandat. Ali postoji super moć koja može spasiti ljude, zaustaviti lopove i učiniti naše društvo sigurnim i zdravim. Super moć koju imaju svi građani, moć glasanja, najjača moć svih super junaka. O ne, doktor Apatija, super čovjekov najgori neprijatelj. Hoće li super čovjek preživjeti? Hoće li doktor Apatija napokon zavladati planetom? Hoće li se društvo ikada promijeniti ako ste samo doma i drugi glasaju za vas? Otkrite u nastavku na ovim lokalnim izborima.